Bože, u pomoći priteci, Gospodine, pohiti da mi pomogneš. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vasta, i u vijeke vjekova. Amen. O sunce spasa Isuse, za sini dodna u dušu, dok sviće i dan biva nam, za crnom noći miliji. Ti daješ vrijeme prijatno, ti daj suza potoke, da žrtvu srca peremo, što ljubav će je spaliti. Nek samo šiba pokore, led srca našeg razbije, tad svrela iz kog teko grijeh, poteći dobre suze će. Već ide dan, tvoj slavni dan, i snova svud će cvasti cvijet, daj smirnu radost i nama, obratiši nas na put svoj. Nek cio ti se klanja svijet, dobrote puna trojice, a nas nek milost obnovi, da novu pjesmu pjevamo. Amen. Divoto se govore o tebi, grade Boži. Zdanje svoje na svetim gorama ljubi Gospodin, draža su mu vrata Sionska, nego svi šatori Jakovljevi. Divote se govore o tebi, grade Boži. Evo, Rahab i Babilon brojiću konima što me štuju. Filisteja i Tir i narod etiopski, i oni su rođeni ondje. O Sionu se govori, ovaj i onaj u njemu je rođen, svevišnji ga u temelji. Gospodin će zapisati u knjigu naroda, ovi su rođeni ondje. I pjevaće igrajući kolo, svi su izvori moji u tebi. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Divote se govore o tebi, grade Boži. Gle, Gospodin Bog dolazi u moći, s njim naplata njegova. Gle, Gospodin Bog dolazi u moći, mišicom svojom vlada, evo s njim naplata njegova, a ispred njega njegova nagrada. Kao pastir pase stado svoje, u ruke uzima jagance, nosi ih u svome naručju i briživo njeguje dojlice. Tko je šakom izmjerio more i nebesa premjerio pedljem, tko je mjericom izmjerio zemlju i planine namjerila, a tezuljom bregove, tko je pokrenuo dug Gospodnji, koji ga je uputio savjetnik, s kim se on posavjetova, tko je njemu mudrost ulio, naučio ga putovima pravde, tko li ga je naučio znanju, pokazao mu put kumnosti. Gle, narodi su kao kap iz vedra, vrijede kao prah na tezulji, otoci gle lebde poput runa, Libanon je malen za lomaču, a zvijeri njegovih nema dosta za paljenicu. Svi narodi ko ništa su pred njim, ništavilo su njemu i praznina. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Gle, Gospodin Bog dolazi u moći, s njim naplata njegova. Uzvisujte Gospodina Boga našega, padnite pred svetu goru njegovu. Gospodin kraljuje, nek zadršću narodi, sjedi nad kerubima, zemlja nek se potrese. Velik je Gospodin na Sionu, uzvišena da sve narode. Nek slave ime tvoje veliko i strašno, ona je sveto. Ti kralj si moćni koji ljubi što je pravo. Pravednost ti si utvrdio, pravo i pravednost vršiš u Jakovu. Uzvisujte Gospodina Boga našega, padnite pred podnože njegovo, ono je sveto. Mojsije i Aron među svećenicima njegovim i Samuel među onima koji zazivaju ime Gospodnje. Zazivahu Gospodina i on ih usliša, i stupa od oblaka govoraše njima, slušahu zapovjedi njegove i odredbe što ih dade. Gospodine Bože naš, ti si ih uslišivao, Bože milosti si bio njima, premda si kažnjavao grijehe njihove. Uzvisujte Gospodina Boga našega, padnite pred svetu goru njegovu, jer svet je Gospodin Bog naš. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Uzvisujte Gospodina Boga našega, padnite pred svetu goru njegovu. Kratko čitanje. Gospodine, tvoj smo narod i baština tvoja.
Neka oči tvoje budu otvorene na prošnju tvoga sluge i na prošnju naroda tvoga Izraela, da čuješ sve njegove molbe, što će ih tebi uputiti, jer ti si nas odvojio od svih naroda na zemlji sebi za baštinu. On će me osloboditi od zamke ptičarske. On će me osloboditi od zamke ptičarske i od pogubna govora, od zamke ptičarske. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, On će me osloboditi od zamke ptičarske. Ako ja prstom Božim izgonim đavle, zbilja je došlo k vama kraljestvo Božje. Blagoslovljen Gospodin Bog Izraelov, što pohodi i otkupi narod svoj, podiže nam snagu spasenja u domu Davida sluge svojega, kao što obeća na usta svetih proroka svojih odvijeka, spasiti nas od neprijatelja naši i od ruke sviju koji nas mrze, iskazati dobrotu ocima našim i sjetiti se saveza svetoga svojega, zakletve kojom se zakle Abrahamu, ocu našemu, da će nam dati, te mu izbavljeni iz ruku neprijatelja, služimo bez straha, u svetosti i pravednosti pred njim u sve dane svoje. A ti, dijete, prorok ćeš se Svevišnjega zvati, jer ćeš ići pred Gospodinom da mu pripraviš putove, da pružiš spoznaju spasenja narodu njegovu po otpuštenju grijeha njihovih, darom premilosrdnog srca Boga našega, po kojem će nas pohoditi mlado sunce svisine, da obasja one što sjede u tmini i sjeni smrtnoj, da upravi noge naše na put mira. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Ako ja prstom Božim izgonim đavle, zbilja je došlo k vama kraljestvo Božje. Krist se očitovao kao svjetlo svijeta, da ne hodimo u tmini, već imamo svjetlo života. Njega svoga Gospodina proslavimo i usrno mu se molbom utecimo. Nek riječ tvoja bude svjetiljka nogama našim. Dobri Bože, daj da danas što više tebe nasjedujemo, te ono što je palo u prvom Adamu, ponovno se uspostavi u drugome. Nek riječ tvoja bude svjetiljka nogama našim. Nek tvoja riječ bude svjetiljka nogama našim, da šireći istinu u tebi, ljubavlju rastemo u svemu. Nek riječ tvoja bude svjetiljka nogama našim. Nauči nas da radi imena tvoga svima činimo dobro, te tako crkva iz dana u dan prosvjetljuje sve više ljudsku obitelj. Nek riječ tvoja bude svjetiljka nogama našim. Pomozi nam da iskrenim obraćenjem sve više jačamo prijateljstvo s tobom i uvrede nanesene tvoje mudrosti i dobroti ispaštamo. Nek riječ tvoja bude svjetiljka nogama našim. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljestvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Pomolimo se. Gospodine, sve više se bliži blagdan našega spasenja. Daj da budemo sve pobožniji u slavljenju vazminog otajstva. Po Gospodinu našem Isu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog posve vijeke vijekova. Amen. Blagoslovio nas svemogući Bog, sačuvao nas od svakoga zla, priveo nas u život vječni. Amen. Blagosiljajmo Gospodina. Bogu hvala.